Bio je na samom vrhu, igrao je za najskuplji klub, talijanski Proreco. Bio je kapetan hrvatske reprezentacije i proglašen je najboljim igračem svijeta. U vrijeme uspjeha i slave za Sandra dolaze teški dani. Suočava se s dijagnozom srčane mane i donosi odluku, operacija srca. U ovom trenutku nije bilo nikakvih indikacija za operaciju za normalan život. To su čisto bili savjeti da bi mogao pokušati se vratiti sportu. Tako da mislim, nije bila laka odluka, ali eto, probao sam, za sad je ok, pa nadam se da ću s osmijehom dočekati prvu utakmicu. Početkom sezone potpisao je ugovor na 3 godine s Dubrovačkim Jugom i pun optimizma trenira u Gruškom bazenu. Ovaj tjedan ćemo početi sa 3 treninga više tjedno, malo će obujam biti veći, još uvijek pazimo, vrlo smo pažljivi, doziramo te treninge i dalje radi sa strane, samo se na kraju treninga malo uključuje u rad sa ostalima. O početku njegova igranja u klubu još ne žele nagađati. Zdravlje je, kažu, najvažnije. Možemo reći da smo radili na prevenciji i ozljeda da ne dolaze poslije velike pauze, tako da kroz sljedeći mjesec bi možda mogao početi ono upravo trenirati, podići broj treninga, tako da bi tad mogao procijeniti kad i što. Sandrov povratak u Jug značajan je za klub, suigrače, ali i navijače. Sandro je igrač i čovjek koji donosi kvalitetu više. Bio je proglašen za najboljeg igrača svijeta, kapetan hrvatske reprezentacije na svjetskom prvenstvu kada je uzeto zlato, tako da on nosi više, ne samo u sportskom smislu, nego i ljudskom. Mislim da to je velika stvar, isto tako i za hrvatski sport u globalu. Sljedeća Jugova utakmica je Liga prvaka protiv splitskog Jadrana u petak 2. studenog na Gruškom bazenu. Tu utakmicu smo trebali igrati u gostima, međutim Jadrano bazen nije spreman za utakmice, tako da će oni biti domaćini na našem bazenu. Mi se nećemo žaliti na to. I Sandro će ju za sad još pratiti s tribina, sa željom ali i strpljenjem, za povratak igri s kapicom broj 9.